Evo, ekipa je došla. Što predstavljaju? Pa evo, zapravo večerašnjom izložbom Krapinski pračovjek ukratko ćemo predstaviti sve ono zbog čega muzej u Krapini postoji, zbog čega je nalazište Kušnjakovo najvažniji paleolitički lokalitet na svijetu, a radi se o najbogatijoj zbirci neandertalskog čovjeka koja je prikupljena, odnosno otkrivena u Krapini prije 123 godine otkrićem poznatog i velikog hrvatskog znanstvenika Dragutina Gorjanovića Krambergera. Zbirka broj 900 komada fosilnih ljudskih ostataka, više od 2500 komada životinjskih kostiju i 1200 komada kamenih oruđa, dakle kamenih alatki, što predstavlja, kao što sam rekao, najbogatiju zbirku neandertalaca na cijelome svijetu. Muzej u Krapini djeluje od 1971. kao nekadašnji muzej evolucije, a od 2010. njegov nasljednik je moderni, suvremeni muzej krapinskih neandertalaca, čiji prostor se prostire na više od 1200 kvadratnih metara i na jedan suvremeni način uz pomoć modernih tehnologija priča jednu priču o razvoju života na zemlji sa posebnim naglaskom na krapinskog neandertalca. Što se nama konkretno u Đakovu? Pa evo, sukladno i prostoru i muzeju u kojem se nalazimo, pokušali smo ih prezentirati neke najvažnije segmente. Eto, iza mene se nalazi rekonstrukcija stavišta neandertalaca sa zapravo starim rekonstrukcijama poznatog umjetnika Stanislava Tucakovića, a u Krapini, dakle, možemo vidjeti ove moderne, suvremene rekonstrukcije. Tu je kopija krapinske zbirke, valja posebno istaknuti najstariji nakit na svijetu, napravljen od kanđi orla štekavca, koji je također sa lokaliteta Kušnjakovo. Inače, sama starost procjenjuje se na nekakvih 125 do 130 tisuća godina. Tu su original fosilni ostaci pleistocenskih životinja, one su danas naravno izumrle, a to je čini zapravo tu jednu vrlo bogatu zbirku. I jedan dio je naravno posvećen novom modernom muzeju gdje smo pokušali prikazati ukratko sve ono čime se mi u Krapini bavimo kroz tu muzejsku djelatnost, koja mogu reći da je zaista na jednom vrlo visokom profesionalnom nivou. Organiziramo i godišnje čitav niz autorskih izložbi, gostujućih izložbi, promocije, koncerte, promocije, različita događanja i mogu reći da je Krapinski neandertalac zaista postao i ostao jedan vrlo prepoznatljivi brend, ne samo Krapini, već čitavog Hrvatskog zagorja. Što je vaša cilj? Jurica samo. Svaka čast na koncentraciji, mi smo stvarno bili ono... Mi smo dali sve od sebe da se koncentriramo. Nakon svih tih godina suradnje, vrlo teško ćete me izbaciti. Hoćemo neku fotku za ono. Dobro večer, dobrodošli u Muzej Đakovštine na otvorenje izložbe Krapinskog pračovjeka. Iznimno mi je drago što smo se okupili u ovolikom broju s obzirom na vremenske nepogode cijeli današnji dan. Nadam se da ćete uživati u ovoj izložbi jednako koliko sam ja uživala u ovih 3 dana tijekom postavljanja izložbe. Naime, tijekom postavljanja izložbe uistinu sam došla do mnogih novih spoznaja s kojima nisam bila dosad upoznata, a vjerujem da ćete se i vi s mnogima upoznati. Prvenstveno bih zahvalila ravnatelju Muzeja Hrvatskih Zagorja, gospodinu Jurici Sabolu, što je iskazao nam čast i doveo dio onoga bogatstva kojeg oni imaju u Krapini. Isto tako, dala bih mu sada riječ. Mislim da će vas on najbolje uputiti u sve ono kako je ova izložba nastala i što su njezini sastavni dijelovi. Pa evo, izvolite. Eto, hvala lijepa. Hvala lijepa, evo ja vas također sve srdačno pozdravljam u ime Muzeja Hrvatskog Zagorja, ali i Muzeja Krapinskih neandertalaca kao i svoje osobno ime. Prije svega želio bih se zahvaliti Muzeju Đakovštine na pozivu i što su ipak odlučili prihvatiti ovo gostovanje izložbe Krapinski pračovjek, kao i gradu Đakovu, osnivaču Muzeja Đakovštine.
Evo par kratkih rečenica, ispričat ću vam za vas koji ste možda malo manje upoznati sa samim lokalitetom Kušnjakovom i sa muzeom u Krapini, o čemu se ovdje radi. Ovaj prostor pokušali smo koncipirati neke najvažnije ili najbitnije segmente Kušnjakova, gdje je cijela priča započela prije 123 godine jednim velikim otkrićem poznatog hrvatskog prirodoslovca Dragutina Gorjanovića Krambergera. U Krapini, ako je ne znate, je sakupljena najveća i najbrojnija zbirka neandertalskog čovjeka na svijetu, koja danas broji 900 komada fosilnih ljudskih ostataka, više od 2500 komada životinjskih kostiju i 1200 komada kamenih alatki, koje su nam i dokaz materijalne kulture krapinskog neandertalca. Starost samog lokaliteta procjenjuje se na nekakvih 125 do 130 tisuća godina. Od 1971. zbog same i važnosti i brojnosti zbirke u muzeju u Krapini je otvoren nekadašnji muzej evolucije koji je djelovao sve do 2010. godine kada je otvoren novi stalni postav muzeja krapinskih neandertalaca i u 10 godina ga je obišlo više od 1 milijun posjetitelja. Priča na Kušnjakovom ispričana je na jedan poseban, drugačiji, suvremeni način, pogotovo prije 10 godina. Mogu reći da je to bila jedna revolucija u hrvatskoj muzejskoj praksi, gdje je jedna ta prapovijesna tema uz pomoć modernih tehnologija i suvremenih hiperrealističnih rekonstrukcija neandertalaca zaista pobuđuje pažnju kako domaće, tako i strane javnosti. Krapinski muzej zbog tog svog velikog broja posjetitelja uvijek spada u top 3 gotovo najposjećenija muzeja, muzejske ustanove u ovom dijelu Europe, odnosno u Hrvatskoj, što je za Krapinu itekako velika stvar, obzirom da se radi o jednom malom gradiću u srcu Hrvatskog Zagorja sa svega 10.000 stanovnika. Inače, sam lokalitet Kušnjakov prvi je zaštićeni paleontološki spomenik prirode od 1961. godine, dakle zatim arheološki spomenik, arheološko područje zaštićeno od 1969. a 2016. je Europska komisija dodijelila nam i oznaku europske baštine kao lokalitet od iznimne važnosti za povijest čovječanstva Europe. Brojimo danas preko 20-ak domaćih i međunarodnih nagrada i priznanja upravo zbog te i važnosti, ali i izvrsne interpretacije jedne prapovijesne priče i odlične simbioze između arhitekture i samog postava. Stalnog postava, evo i prošle godine smo u Ateni osvojili prvo mjesto kao najbolja kulturno-turistička destinacija Europe u kategoriji evo, sad ti budi pametan. Kategoriji arheoloških nalazišta i muzeja. Evo da više ne duljim, tu ću biti sa vama koliko god potrebno, pa mogu vam još svašta ispričati ako nekog zanima više o samom muzeju. Pozivam vas sve da kada ćete naravno imati priliku posjetite muzej u Krapini. I na kraju želio bih se zahvaliti, kao što sam rekao na početku, Muzeju Đakovštine, ravnateljici Marini Božić, muzejskom tehničaru Milanu Dubnjaku na pomoći prilikom postavljanja ova zadnja 2,5 dana i naravno mojim tehničarima Stipi Komiću i Kristijanu Kantoliću koji su zajedno sa mnom tehnički odradili, neću reći prezahtjevan, ali naravno dobar posao i naravno ne bi sve to bilo to bez mene, bez naše krapinske udruge, krapinskih neandertalaca, pleme špilskog medvjeda. Inače je riječ o jednoj putujućoj izložbi koja putuje već 3,5 godine kroz Hrvatsku, 7. je ovo gostovanje. Izložba je vidjelo nešto malo manje, oko 100.000 ljudi, zaista jedna opet izvrsna promocija i muzeju i samom Zagorju, ali i Krapini. Eto, hvala na pažnji i živjeli. Ja bih se isto zahvalila udruzi krapinskih neandertalaca što su nam uveselili ovu prigodu. Družit će se s nama do
kraja našega susreta. Ja vas pozivam da uživate u ovoj izložbi. Proglašavamo izložbu otvorenu. Bravo. Šta slika u slici, a?